problem? Osnovni problem je jako jednostavan. Svi žele novac iz europskog proračuna, ali nitko ne želi platiti. Mnogi bi željeli manji proračun, ali da njihova zemlja dobije isti novac kao i do sada. Naravno, to je neizvedivo. Najviše se troši na poljoprivredu i regionalni razvoj, ali nacionalni su interesi su preveliki. Snažni strane ljudi i južnoevropske zemlje. Na udar bi mogle biti znanost i infrastruktura, kao i kohezijski fondovi namijenjeni nerazvijenim regijama. Tu spada i Hrvatska, koja bi trebala povući oko 11 milijardi eura u sljedećih 7 godina. Neće biti ni prvi ni posljednji put da evropski državnici ovako teška politička pitanja rješavaju pred zonu, pa i usvajanje proračuna za sljedećih 7 godina. Nije isključeno da negdje u 4 ili 5 ujutro se postigne politički dogovor, a onda ga sutra obrazloži prvi čovjek Evropskog vijeća Van Rompuy, ali i šef Europske komisije Barroso. Iz Brisela se javio Mislav Bagov, a o tome na kakve reakcije dogovor Hrvatske i Slovenije naišao u Saboru, govorit ćemo uskoro. Nakon kratke i teške bolesti u 80. godini preminuo je veliki hrvatski redatelj Srđko Papić. Domaćoj umjetnosti ostavio je višestruko nagrađivana djela, među njegove filmove Rasta su Generacije.